Sve ovo što vidite za mene na otoku Vrgadi, kraj Pakoštana, blizu Zadra i većeg grada, da imate ovako nešto, pa nemam riječi za ovako nešto. Kažu da kad je nisko more, kad je oseka da se može čak nekad i prehodat skoro do onog otočića tamo. Možda i probam. Kad sam ga vidio, bit će mi čak i žao da spadne dole i da se ne znam, ne mogu da vam dokažem kako stoji grbavo i da se prič bliže. Pogledajte živa njegovih. Jedva se drži jedan, ali se ne da na samom toku. Pa da priroda može biti ovako lijepa. Ja sam si svoje srce ispunio da nađem jedno mjesto ovako, ali u četvrtak planiramo ići na jedno drugo pa ćemo vidjeti kako je tam na Sakarunu. Tamo što nam treba duže vožnje malo, na dugi otok, ali ovo ne. Pa evo, radim na tom, jebi ga, čekaj, te mak ruke s licem. Hoćemo uspjeti ovako izdržati. A? Hoćemo uspjeti ovako izdržati ovdje. Da. Hoćemo? Da. Neka bude. Kako bude. Čekaj, mogu. Tetka, plutaj, svima! Pa ja i plutam! Ja ne mogu stati doći. Izaći na kraj sa 3 ženske. Evi, jedna ovdje. Supruga, sestra i kćerka. A ja sam. Ljubavi, jel ti uživaš? Ne. Kao što je zima. Zato treba vjetra, pa je malo hladnije. Malo ti ljudi gledaju, ali... Tebe će ima šta! Piši na me! Tetka malo ovaka. Ajde više ti, oda. Idi. Idi. Napokon smo nas dvoje malo sami. Može se ovako. Koja je to ljubav? Velika ljubav. Čuvam ti leđa. Se voljimo u pićaku. A u dubini malo više. A u dubini se volimo malo više. Pa daj, samo je pijesak. Samo je pijesak, ništa drugo, ajde. More se smirilo, mislim čak pred Oluju, jer s one strane imaju grmi i imaju ove munje, se vide. Mislim da će biti bježanje. Se priprema Oluja, dame se sunčaju. Neki još uvijek, iako ovako vrijeme nailazi, ima neki koji se pakuju i odlaze ovdje u jedno malo mjesto, a neki dolaze tek. Letine, Oluja se sprema tamo, Šta nam je činiti? Ovo je predivno. S jedne strane se razvedrilo tamo skroz iz one barke. Biće mi žao ostaviti ovo sve ovdje sad. Ako nas uhvati ovo. Šteta. Ako smo uživali dok smo bili. Više nadaš da će ti dan izdržati, on se sve promijeni u tren oka. Ništa. Ako se budemo morali kupit ćemo sad. Ne, možemo čak i jesti još ovdje. Nismo ručali ništa. Mislim da će snimanja biti dosta, sam cijelu bateriju ispucao, ali isplatilo se.